Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Naša planeta Zemlja zajedno sa ljudima je u usponu na više nivoe vibracije. To se događa jer mi služimo kao kanal za božanske tokove svjetlosti i više frekvencije kako bismo ih usidrili u majci Zemlji. Ovo povećanje vibracije naziva se uspon. Ljudi koji obavljaju ove zadatke nazivaju se radnici svjetla. Čak i ako neki od radnika svjetla nisu svjesni svoje funkcije, oni i dalje ispunjavaju važne zadatke. Također je i dio buđenja da svjetlosni radnik prepozna u sebi božansku funkciju. Svjetlosni radnik je osoba, ili bolje rečeno duša, koja svjesno shvaća da je povezana s Bogom ili svemirom ili višom silom. Ima snažan poriv da pomogne sebi i čovječanstvu na pozitivan način, intuitivno slijedi ovaj osjećaj misije i rijetko je povezana s doktrinom ili religijom. Ako je tako, onda u tolerantnom obliku. Duhovno formulirano, prisustvo ove osobe na Zemlji čuje i vidi ili osjeća pozitivnu vibraciju čovječanstva. I tu su da bi uzdizali ovu pozitivnu vibraciju čovječanstva na viši nivo koji nam upravo slijedi u narednim godinama naše planete. Svjetlosni radnik mora promatrati sebe, prepoznati vlastite svijetle i tamne strane, spreman prihvatiti tamne strane, raditi na njima, a zatim i okupiti pun svjetla i s ljubavlju ih integrirati. Svjetlosni radnik je kozmička osoba koja za sebe prihvaća univerzalne zakone i djeluje i živi u skladu sa tim. Riječ svjetlo kod svjetlosnih radnika nema nikakve veze sa svjetlom koje vidimo svojim očima. To u osnovi znači energiju koju nosimo u sebi, osjetnu duhovnu ili božansku energiju, sličnu životnoj energiji. Ova energija ima svoja imena u drugim kulturama i jezicima. Na primjer, na indijskom se naziva prana, a na kineskom qi. Ova energija povezuje sve putem vibracija i protiče kroz sve što postoji. U osnovi, plamen bi bilo bolje ime od svjetlosti, jer se radi o pozitivnoj, toploj energiji. Mnogi svjetlosni radnici imaju poteškoća sa upravljanjem ovim svjetlom, ili bolje rečeno unutrašnjim plamenom, na početku svog života. Često je svjetlosnom radniku potrebno nekoliko životnih situacija prije nego što shvati svoju svrhu i svoj plamen. Ili to zaboravi na neko vrijeme, ili čak potpuno, jer ga zatamnjuju ili čak ga gase drugi ljudi koji jednostavno ne razumiju ili čak ne mogu ni sagledati širu sliku. Svjetlosni radnici često su okruženi takvim ljudima na početku svoga života, jer ih oni obučavaju ili su oni pokretači svjetlosne konstrukcije. Činjenica je da je u većini slučajeva, posebno moćnih svjetlosnih radnika, takvo pristupanje prema neukim ljudima je potrebno kako bi pravo zaronili duboko u izvor vlastite svjetlosti, kako bi se našli. Ovo može biti vrlo težak, često životno kritičan proces za svjetlosnog radnika, ali na kraju svjetlosni radnik zna da se to događa samo kako bi mogao pomnije pratiti svoju sudbinu. Negativna strana svjetlosnog radnika je to što su učenje i transformacija
ponekad vrlo kamenit put do saznanja da se prvenstveno radi o učenju i razvoju za njih same. Dakle, primarni zadatak svjetlosnog radnika i središnja misija je vlastito buđenje u kombinaciji sa samoprihvaćanjem. Prihvaćanje samo toga teško je i frustrirajuće za mnoge sa jakim osjećajem za misiju, jer bi radije bili u misiji nego što bi se sami sa sobom pozabavili. Ali slijediti ovu misiju, a da niste u miru sa unutarnjim plamenom, odvajanje je od svemira i stoga je negativno. Međutim, univerzum pomaže stvaranjem situacija učenja, sve dok svjetlosni radnik nije shvatio i implementirao svoj zadatak ili svrhu samoprihvaćanjem i bez negativnog osvrtanja. Na ovaj način će se, na primjer, ljudi iz prošlosti stalno pojavljivati sve dok ne prihvatite svoj život. Slikovito rečeno, jednostavno mu prijateljski mahnete i nastavite dalje ili zaživite pravo prijateljstvo. Svjetlosni radnik znači biti svjetionik na putu uspona i to je divno. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!